Ministra Ivana Malenicu, koji je izaslanik predsjednika Hrvatske vlade, gospodina Andreja Plenkovića i gospodina Jamesa McGilla, predsjednika CCB-a iz Brisela. Isto tako, da ne nabrajamo sad sve, pozdravljam posebno predstavnike sudbene vlasti, isto tako predstavnike izvršne vlasti i smatramo da je ovo jedno lijepo druženje, tako smo ovo i zamislili. Nismo nikad smatrali da treba davati niti u javnosti, niti na drugim mjestima odvojene izjave, već da sudbena, izvršna i zakonodavna vlast moraju u pogledu pravosuđa nastupati na jednak način, da na našim seminarima, na našim konferencijama koje imamo u Opatiji, u Zagrebu, u Dubrovniku i na svim drugim mjestima zajedno nastupamo i zajedno detektiramo ono što je gorući problem Hrvatske moderne države. Lijepi dan, nećemo govoriti dalje o dubini naše struke. Ovdje su izvjestitelji koji će nas komparativno izvjestiti o edukaciji odvjetnika. To je ono što nas danas itekako zanima. Hvala vam lijepo svima na pažnji. Predsjedniče Hrvatske odvjetničke komore, gospodine Šuljak, poštovana predsjednica odvjetničke akademije Hrvatske odvjetničke komore, gospođo Valković, svi dragi visoki uzvanici, predstavnici i izvršne zakonodavne i sudbene vlasti, sve vas skupa pozdravljam i na ovim 38. danima hrvatskih odvjetnika. Hrvatska odvjetnička komora tradicionalno okuplja vodeće stručnjake i članove kako bi na okruglom stolu se raspravili važna pitanja za odvjetničku komoru, ne samo za odvjetničku komoru i odvjetničku profesiju, već i za hrvatsko pravosuđe. Današnja tema, trajno usavršavanje odvjetnika kao jamstvo uspješnog obavljanja odvjetničke službe, je izrazito bitna i važna tema koja je bitna ne samo za razvoj struke, već i za osiguranje kvalitetne zaštite hrvatskih građana, hrvatskih tvrtki, u konačnici i učinkovitog i efikasnog hrvatskog pravosudnog sustava, ali i stvariti kvalitetniji okviri za jačanje odvjetničke službe. I zapravo je današnji okrugli stol prilika je da se o tome raspravi, da razgovaramo i da vi kao struka donesete određene zaključke o tome u kojem smjeru želite ići i kako želite razvijati svoju službu. Ministarstvo pravosuđa i uprave želi vam u tom procesu biti partner i pridonijeti jačanju već postojećih izrazito kvalitetnih instrumenata stručnog usavršavanja odvjetnika. Nismo uspjeli usuglašiti. Postoje teme o kojoj smo postigli konsenzus. Vjerujem da ćemo u budućnosti tih tema će biti više. Naravno, svi zajedno moramo raditi na tome da pravosuđe bude učinkovito, efikasno. Vjerujem i da kroz zakonodavni okvir, a koliko u nekim situacijama, nekim trenucima bilo promišljanja da česte izmjene nisu dobre, ali mislim da su u određenim situacijama potrebne i nužne. Tu je uvijek uključena odvjetnička komora, uvijek su predstavnici Hrvatske odvjetničke komore prisutni u radnim skupinama. To će biti u budućnosti. Vjerujem i da kroz vaše europska udruženja možete na najviše razine u Europskoj komisiji i Europskom parlamentu podignuti određene teme važne za odvjetničku profesiju.